Da, olimpijske igre počinju u petak, 26. srpnja. Već nekoliko dana prema Parizu putuju i hrvatski sportaši, treneri, dužnosnici, ali i članovi misije Hrvatskog olimpijskog odbora, pa i predsjednik Mateša. Sve je spremno i ja bih iskoristio priliku da se zahvalim našem timu, ekipi u Hrvatskom olimpijskom odboru koji su stvarno u ovom logističkom smislu napravili sve da nemamo ni jedan problem i da je sve spremno za početak. Ono što ja samo želim da svi budu zdravi i da zadrže ovu formu koju su imali do sad, pa se onda možemo nadati dobrim vijestima iz Pariza. Kakav će Pariz biti domaćin? Pariz će biti izvrstan domaćin, bit će to jedne igre za zapamtiti. Oni su htjeli i uspjeli, po meni, na jedan vrlo lijep i na dostojan način obilježiti 100 godina od Pariških igara 1924. Bit će potpuno nove, neobičajene u smislu formata, puno događanja sportskih, puno natjecanja na borilištima koje su privremena, puno natjecanja u samom gradu, dakle van sportskih objekata, u stadionima koji su izgrađeni samo za to, primjerice odbojka na pijesku i slično. I to će dati jednu novu draž. Da ne govorimo o otvaranju, koje će biti spektakularno, do sad neviđeno, uvijek je bilo to na nekim stadionima, u nekom okruženju kontroliranom. Ovo će biti baš u jednom simbolu grada i bit će interesantno. Olimpijske igre su jedan takav format natjecanja da uvijek se može doći do nekih ugodnih ili manje ugodnih iznenađenja, ali ako gledate po sportovima od ovih 16 sportova, u svakom ćete naći mogućnost uključivanja u borbu za odličja i to je ono što mene osobno veseli, vidit ćemo kako će na kraju biti. Imamo dva kolektivna sporta, vaterpoliste i rukometaše, to je velika stvar, što oni mogu napraviti? Oni mogu ići do kraja, jedni i drugi, ja to stvarno i želim. I vrijeme je da se rukomet vrati na veliku scenu, a vaterpolo je i prisutan već na njoj, tako da sigurno su od naših, oni naši uzdanice u tom dijelu. Od srijede, 24. srpnja, i sportska će televizija aktivno pratiti događaje u Parizu kroz emisiju Soba Lasene. Svaku večer u 21 sat. Pratite nas!